Na početku odmah idemo do Mostara. Nakon što je ispoštovan zahtjev OHR-a o ponavljanju prvog kruga glasanja za gradonačelnika, koje je provedeno tajno, u drugi krug su prošla dva doktora. Kandidati koalicije za Mostar i HDZ-a BiH, Zlatko Guzin i Mario Kordić. Prije glasanja pojavio se i četvrti kandidat. Zasjedanje gradskog vijeća prati naš Kenan Ćosić. Kenane, čini se da je repriziran ishod glasanja od petka. Ipak novi moment je današnja kandidatura SDP-ovog vijećnika uz tada postojeću kandidaturu vijećnice naše stranke. Da li je to nagovještaj kraja BH bloka i šta se trenutno dešava u sali? Trenutno se u sali ne dešava ništa. Sjednica, odnosno nastavak konstituirajuće sjednice Gradskog vijeća grada Mostara je završen. Nastavak, kada bi trebao biti i izabran konačno gradonačelnik Mostara, je zakazan za petak u 15 sati i 30 minuta. No, protokolarni detalji su manje bitni. Ovo što ste upravo rekli u najavi možda je i najbitniji detalj dana, a kada se radi o kandidaturi Armana Zalihića iz SDP-a koji je član koalicije BH blok ovdje u Mostaru. Upravo ta kandidatura izazvala je bure reakcija i na višim nivoima nego što je to Mostar, i mnogi će se usuditi, ustvrditi da bi njegova kandidatura i sve ono što se izdešavalo poslije moglo narušiti odnose između stranaka u BH bloku i na nekim drugim nivoima. Pa evo, ako hoćemo da budemo vrlo jasni, i u kantonu Sarajevo, gdje četvorka ima vlast, iz naše stranke optužili su SDP da imaju samo da im je Sarajevo jeli prioritet, pa su im uzvratili iz naše stranke da oni samo razmišljaju o Mostaru i tako dalje i tako dalje. Vidjet ćemo narednih dana kako će se razvijati odnosi između ovih stranaka koje čine BH blok u Mostaru. Završit ćemo ovdje sa tom temom, da ne prejudiciramo ništa. Ono što jeste bitno, prvi krug glasanja na tajan način završen. Prošli su u drugi krug, kao i prvi put, kandidati HDZ-a i koalicije za Mostar, Zlatko Guzin i Mario Kordić, sa jednom malom razlikom, a to je da je Zlatko Guzin dobio glas više nego na ovoj prvoj sjednici konstituirajućeg vijeća, na tom prvom krugu koji je OHR i poništio. Dakle, umjesto 11, Guzin je dobio 12 glasova. Pošto je tajno glasanje, nije baš sigurno ko je glasao za njega, da li je to predstavnik srpske liste ovdje u vijeću, Velibor Milivojević, ili neko iz HRS-a, od tri vijećnika HRS-a ovdje u gradskom vijeću. Evo, poslušat ćemo šta su rekli i Irma Baralija, Zlatko Guzin i Mario Kordić. Irma Baralija dobila manje glasova nego prvi put, samo dva. Armin Zalihić kao novi kandidat ostao bez glasova. Poslušajmo izjave. Sreća pa nema ponovo da se ide u prvi krug, jer bi imala sve manje i manje glasova. Prošli put sam imala 5, ovaj put sam imala 2, ali časta i moštena, tako da ja sam zadovoljna. Rekla bih očekivano. Mislim da smo ipak napokon, hajmo reći, stabilizirali situaciju i krenuli u proces, i nadam se da ćemo ga u petak završiti, proces izbora gradonačelnika. Ovaj grad već dugo vremena ima situaciju kakvu ima sa gradskim vijećem. I evo, konačno je došlo vrijeme da ćemo izgleda to riješiti u petak ili u subotu. Nadam se da će u petak to biti završeno. Ono što je obilježilo dan, kao što sam rekao i na početku, jeste ta neočekivana kandidatura Armina Zalihića. Njega su predložili iz prve mostarske partije, koja je na neki način bila dijelom ove koalicije BH bloka, ne direktno jasno, ali nastupali su na određeni način zajedno u toj predizbornoj kampanji ovdje u gradu Mostaru. Armin Zalihić je bio uvjeren da on može biti upravo taj kandidat koji, kako kaže, može pobijediti HDZ u gradskom vijeću. Ispostavilo se da to baš i nije tako. Poslije, Armin Zalihić tražio 5 dana odgode ove današnje sjednice kako bi pokušao skupiti tu većinu koja bi na kraju, vjerovatno u trećem krugu, kada je potrebno 18 glasova vijećnika u gradskom vijeću, i njega izglasala za gradonačelnika Mostara. Nije mu udovoljeno njegovim stavovima. On je napustio sjednicu, zajedno s njim izašli su i vijećnici PMP-a, te još dva vijećnika SDP-a. U sali ostala dva vijećnika naše stranke, Irma Baralija i još jedna njen kolega. Evo, pogledajmo i šta je Armin Zalihić rekao nakon što je napustio zasjedanje gradskog vijeća.
shvatili smo da je jedini kandidat koji može pobijediti gospodina Marija Kordića, da sam ja taj kandidat i zato me predložila prva mostarska partija, jer imamo 7 ruka i sad je na koaliciji da bira. Dakle, u prvom krugu imamo u biti treći krug. Na koaliciji je da bira da li su je važnija jedna funkcija gradonačelnika grada Mostara ili interesi države Bosne i Hercegovine i grada Mostara. Ovaj posljednji dio sjednice današnje gradskog vijeća grada Mostara, nakon što je završeno glasanje i nakon što je postalo poznato ko su dva kandidata koja idu u drugi krug, prošao je u zaista prilično pomirujućim tonovima. Svi su onako pozitivno govorili o tome da Mostar i građani Mostara konačno u petak moraju dobiti gradonačelnika, da se riješi ta rutinska procedura kako bi se konačno krenulo s poslom i počelo rješavati probleme koji zaista tište grad Mostara, prije svega komunalne probleme. Puno se toga pričalo u proteklim godinama i o deponiji Uborak i o kolektorima i drugim problemima koje Mostar zaista ima. Donesen je zaključak kojima je gradsko vijeće ovdje u Mostaru osudilo sve pritiske, uvrede koje su u proteklih dana došle na račun određenih vijećnika ovdje u gradskom vijeću grada Mostara, od bilo koga da su došli, takav je zaključak. Dakle, da zaključimo za kraj, sjednica se nastavlja u petak u 15 sati i 30 minuta. Sva obećanja su da će izbor gradonačelnika biti završen u petak i da će Mostar konačno nakon 12 godina dobiti novog gradonačelnika. Danas smo ovdje mogli vidjeti i ovog još uvijek aktualnog gospodina Ljubu Bešli, podružio se ovdje sa nama novinarima. Ukoliko nema iz studija pitanja, za večeras iz Mostara toliko.